tiče Virovitice, što se tiče Slavonije, ali što se tiče ovog kraja uz Dravu, jer znamo da je sada ova izborna jedinica spojena od Koprivnice pa do Belog Manastira sa Viroviticom i Osijekom negdje između, očekujem da ljudi podrže one koji stvarno žele osigurati da bolje žive, a ne koji im prodaju lažne priče kroz projekt Slavonije. Ako pogledamo 6 hrvatskih županija, iz kojih je iselilo najviše stanovnika. Od tih 6 županija, jedna je Sisačko-moslavačka. Ta županija je doživjela strašnu prirodnu katastrofu, potres. Ostalih 5 županija su sa područja Slavonije. Što su te županije doživjele? HDZ-ovu pljačku. Pa Skakavci kad navale naprave manju štetu nego što je to na ovom području učinio HDZ. I ja očekujem od građana da podrže one koji znaju kako cijelu Hrvatsku učiniti boljom, kako Slavoniju učiniti boljom. I samo jedan podatak ću vam dati. Svi znamo da je ova godina, pardon, prošla godina, bila godina koja je s jedne strane obilježena i svinjskom kugom. Ali, ako možemo reći da je jasno da je zbog svinjske kuge došlo do smanjenja broja svinja u Hrvatskoj, što je to što je dovelo do toga da sve ostale životinje u Hrvatskoj, njihov broj u uzgoju padne? I krava, i peradi, i ovaca, i koza. Sve je to u 2023. palo. Naše stočarstvo, naše ratarstvo je zgaženo politikom koju vodi HDZ-ova vlada i njihovo ministarstvo poljoprivrede. Umjesto da se brinu o tome kako našim poljoprivrednicima pomoći, oni brinu kako maznuti novac iz fondova Europske unije. I tu se vraćamo na Ured europskog javnog tužitelja. Najbolji način da Ured europskog javnog tužitelja ne mora raditi na području Hrvatske je da HDZ ode s vlasti. Praktički 80% njihovog posla na području Hrvatske će prestati i onda ovih pitanja koje Plenković nameće o nadležnosti uopće neće niti biti.